Posljednje dvije godine čekali smo upravo ovaj trenutak da se okupimo u ovom formatu i posvetimo puna tri dana strukovnim vještinama i da ih proslavimo na način na koji one to zaslužuju. Razdoblje koje je iza nas, razdoblje obilježeno koronom i potresom, uvelike nam je ukazalo na važnost svih tih strukovnih vještina. Medicinsko osoblje, tehničari, logistika, sve su to samo neke od strukovnih vještina koje su nisu toliko vidljive, ali su nam svakodnevno omogućile da život funkcionira na način na koji smo mi to do sada i navikli. Mi smo ovdje da ukažemo još jednom na važnost svih tih strukovnih vještina i iskreno se nadam da ćemo time potaknuti neke mlade ljude koji trenutno biraju svoju buduću profesiju da odaberu upravo neke od tih zanimanja. Nikad u životu se nisam pred ovoliko ljudi imao priliku pokazati, pogotovo ne u poslu i u struci koju volim i koju volim raditi. Tako da je ovo sad za mene, ovdje gdje jesmo danas, je za mene velika životna stvar koju sam, hvala Bogu, evo konačno sa nepunih 19 godina ostvario. Došlo pokazati što znamo, a rezultat će pokazati koliko smo se dobro pripremili.